Hvaljen Isus i Marija. Evo, nego što kažem koju riječ, od srca hvala Don Danielu na pozivu i na povjerenju. Meni je velika čast i radost biti danas tu. Stvarno jest. Jako sam radostan i jedno sam čeka ovaj blagdan, svetkovinu. Tako hvala, dragi brate, na povjerenju. Jedna od rečenica koja mi je jako draga, a koja opisuje svetog Ivana Boska, kaže, živio je kao da vidi nevidljivoga. Kako je to meni draga rečenica. Živio je kao da vidi nevidljivoga. Znači da je bio čovjek velike vjere. Osim što je bio čovjek velike vjere, bio je i miljenik Božji. Njega bi se moglo staviti u onaj citat iz 127. psalma koji kaže: uzalud vam je ustat prije zore i dugo u noć sjediti. Vi što jedete kruh muke, miljenicima svojim u snu Bog daje. Čuli smo za snoviđenja Ivana Boska, ali da ne bi tko krivo shvatio, on je i malo spavao i puno radio, a Bog mu je u snu davao. Tako da uistinu je bio veliki miljenik Božji. Njegov život je prštio s Bogom. Mirišeš Boga u njegovoj blizini. Zato je vjerojatno kao magnet bio za mlade, za duše koji su imali milost ga susresti. Vjerujem da braća ovdje Salezijanci vam, Župljanima, često govore o njegovim snoviđenjima, jer su to Božji snovi, odnosno Božje upute, pouke, mudrosti, ne za ono doba 19. stoljeća, nego i dan danas. Nisu isprazne tlapnje, nego su korisni i nama dan danas. To je jedan kratak san koji je Don Bosco zapisao, čini mi se, 1876. godine, kada je imao 61 godinu. Dakle, on se nalazi na rubu jedne ogromne ravnice. Kaže on, ne mogu je okom vidjeti njezin kraj. I odjedan put pojavi se ogromno mnoštvo mladića, dječaka. Na čelu je bio Dominik Savio. I to mnoštvo se njemu približava i dođe Dominik Savio na domak njegove ruke. Don Bosco se prestrašio. Riječ ne iz usta. Što si prestrašen? Što si zamuknuo? Pa ti si barem bio neustrašiv. Prvi si prednjačio i protiv tjeskoba i nevolja i progona. Što si zanijemio, pita ga Dominik Savio. On nešto promrlja u tom snu. A ne znam što bi rekao, jesi ti Dominik Savio? Jesam ja Dominik Savio? Šta me sad ni ne prepoznaješ? I kaže njemu u jednom trenutku Dominik Savio, vidiš li ovo mnoštvo mladića, dječaka? Prebroji ih ako možeš. Sve su to tvoji Salezijanci. Da li da si ih ti odgojio, tvoji svećenici, klerici? I onda mu kaže jednu jako važnu stvar. Da si imao više vjere i pouzdanja, bilo bi ih mnogo više. Da si imao više vjere i pouzdanja, bilo bi ih mnogo više. Don Bosco uzdahnuo bolno, kaže, oca su se truditi, više vjerovati i više pouzdavati u Boga. Zašto je ovaj san za nas važan? Molim vas, nemojmo upasti u napast nikada, zadovoljiti se mjerom vjere koju sada imamo. Nikada, uvijek se može rasti. U 61. godini svetac je upozoren u snu od Boga, više vjeruj. Više vjeruj. Znate, taj divni dar, ja razmišljam mjesecima o daru vjere, žive vjere, apostolske vjere. Oduševljen sam koliko po tom daru čovjek prima svjetla, utjehe, spoznaje. On može se izgubiti u životu, nažalost, smanjiti, a može se i povećati. Kad sam bio bogoslov, odnosno mladomisnik, cik uz bogosloviju gdje sam živio je naslonjen riječi hospicij, kuća umirućih.
Svaki skoro drugi dan sam bio tamo, posjećivao umirući. Jedan dan sam dobio poziv, došla je osoba koja je nekrštena, 50 godina, teški oblik gangrene noge, sav u bolima, trpi, muči se. Ja kad sam čuo da je nekršten, obilazio sam ga nekoliko dana za redom. Pažljivo, tješio ga, posvjedočio mu svoj život, što je Bog učinio u mom životu. I sad kad sam osjetio da bi bio Božji čas možda privoliti ga, oduševiti ga za krštenje, ja sam rekao, Gospod, ma znate što, zašto se ne bi krstili? Pa nemate što izgubiti. Njegova reakcija, znate koja je bila? Ma nemam što ni dobiti. Na mene je pao mrak. Mrak njegove nevjere, mrak njegova beznađa, mrak njegova očaja. Ja sam izašao iz te sobe kao pregažen. Tako tužan. Tužno je vidjeti osobu kako umire, staru osobu, bez vjere. Jako tužno. U to isto vrijeme, tjedan, dva prije, tjedan, dva poslije, prolazim hodnikom tog hospicija, ulazim u jednu sobu nedaleko od te i dočeka me jedna gospođa, možda 60 godina, majka 5 djece, sva prikopčana na one aparate i ona sad svjedoči, priča meni svoj život. Kaže, majka sam 5 djece, cijeli život sam bila odana Gospi, često sam bila na trsatu, jako sam puno molila krunicu. Vjerujem našem Bogu. Ja ne znam, stojim, slušanje, sva prikopčana na to, jedva govori, ima onaj za disanje. I vjerujem potaknut Bogom, kaže na ovo, Gospođo, sjećate se riječi našeg Gospodina. Tko vjeruje u mene, ako i umre, živjet će. I ni jedan koji živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Vjeruješ li ovo, ženo? Znate li njezinu reakciju? Vjerujem, sva sam se naježila. Za samo koji sat, još te večeri, otiće u susret Gospodinu. Evanđelje je snaga Božja na spasenje onome ko vjeruje. Evanđelje je Božje snaga, Evanđelje je snaga Božja onome koji vjeruje. Zamislite, samo par koraka od smrti. Bog te tješi po milosti i daru vjere koji si njegovao u svom životu. Kako je to divno, kako je to predivno. Čuli ste danas 2 pitanja Bog postavlja Isusu u Evanđelju. Što smo bojažljivi i kako nemamo vjere? Kao da hoće povezati bojažljivost sa malovjernošću, strah sa nevjernošću. Evo ukratko želim s vama podijeliti kako to mi možemo izgubiti taj dar divni. 3 su načina, po nekom mom razmišljanju, kako možemo izgubiti. Prva stvar, ako smo prištekani na razne, isprazne, svjetovne sadržaje, pazimo što gledamo, pazimo što slušamo, pazimo što čitamo, jako nam može se odbiti od glavu. Može nam ukrasti vjeru. Prije 11 godina upoznao sam jednog bogoslova. Čovjek je bio izvađen iz svih grijeha. Slušam svjedočanstvo, ne mogu vjerovati. Ovisan od kocki, o drogi, o ovome, onome. Svega Bog oslobodio. Svjedoči, ja oduševljen. Kad je došla 4. godina, taj bogoslov napušta bogosloviju.
Znate li zbog čega? Nije se zaljubio. Izlazi jer kaže, ko zna postoji li Bog? Ko zna postoji li Bog? Što se njemu dogodilo? Pa čitaju razne knjige filozofa koji negiraju postojanje Boga, poznatih filozofa, kontaminirao svoj razum s tim. Izgubio čovjek vjeru. Da, i to je moguće. Krenuti za svećenika u bogosloviju kao vjernik i izaći za 4 godine kao nevjernik. Ima jedna stvar još gora od toga. Znate li koja? Kad kao svećenik izgubiš vjeru. Prije par dana došla je jedna osoba na razgovor teškim životnim problemima i svjedoči mi kako u traženju pomoći sa jednim svećenikom, svećenik kaže i uvjerava ga da đavao ne postoji. Sad zamislite u kakvu objavu Boga vjeruje taj svećenik. Koju objavu? Isus malo u evanđelju se razračunava sa đavlom. Malo izgori zloduh. Kad svećenik izgubi vjeru, pazimo što slušamo, pazimo što gledamo, pazimo što čitamo. Ne može sve isto utjecati na naš razum, na našu vjeru. Druga stvar, po mom mišljenju, kako možemo izgubiti vjeru su život u teškim grijesima. Čovjek koji živi u teškom grijehu, stalno, kontinuirano, njemu je zamračen razum. Taj čovjek ne moli sa srcem. Ne može živjeti u teškom grijehu. Ne može živjeti u teškom grijehu i moliti sa srcem. To te odvoji od Boga. To te kontaminira, zagadite. Bezbožna društva. Kolike su bezbožna društva odvela od Boga, vjeru ugasila. Znači čovjek, ako sad ovdje netko među nama ustraje u teškom grijehu, to se treba odreći svim srcem toga. Zamislite da mi nešto gasi čudesni plamen vjere koji je Bog usadio u moje srce. I treća stvar, kad se na to sve doveže, teške životne okolnosti. Nitko od nas nije izuzet od križa, vjerovalo ili ne vjerovalo. Ali posebno čovjek kada se ne moli, kada svašta čita i gleda i sluša, kada dođe križ, znate li kakva će biti odgovor na taj križ? Pa da Bog postoji, ne bi mi se to dogodilo. Evo to neprestano kao svećenici možemo čuti. Neprestano. Vjerovanje je ko onaj pojas za spašavanje, zadnji. Zamislite, kad utopljenik se topi i kad mu bacaju pojas, on, ako uhvati taj pojas, izvuče ga iz mora. To ti je vjera. Čovjek koji vjeruje, uvijek ima uza se pojas za spašavanje, da prizove ime Božije, da zazove milosrđe Božije. Evo sad, 3 stvari kako da vjera raste u nama. Što činiti da vjera u nama raste? Znate, mi vjerujemo, imamo povjerenje u jedinstvenu osobu Isusa Krista. I po toj vjeri mi dobivamo veliko svjetlo koje ne možeš i znanje koje ne možeš u nijednoj knjizi pročitati. Matematika, kemija, fizika neće ti dati znanje koje dobivaš po vjeri u osobu Isusa Krista. Što mi daje koje mi Bog daje znanje i svjetlo? A prvo mi daje da je živ, da postoji. Pa mi daje da postoji duhovni svjetlo. Da postoje pala bića koja se bore protiv moje duše. Daje mi svjetlo odakle sam došao, kamo idem. Daje mi svjetlo da postoji moja ranjena narav koja je naginjena grijehu i potrebna mi je milost da koračam putem kreposti. Daje mi svjetlo za moju sudbinu od rođenja do smrti.
dobivamo svjetlo po vjeri u Isusa Krista. Pa evo, prva stvar kako nam vjera raste, kaže sveti Pavao, raste od slušanja i čitanja Božje riječi. To je istina. Kada slušaš svjedočanstva predivna kojima je Bog učinio u nekom životu, tebi odmah raste vjera. Kada slušaš neku nadahnutu propovjed, evo tu su moja braća svećenici, ja znam da je po njihovim propovjedanjima da su se mnogi moji prijatelji obratili, Bogu vratili. Znači, propovjed nadahnuta Boga, čovjeka može vratiti Bogu. Vjeru mu razbuditi. Kad čitamo knjige svetačke, nadahnute knjige, i to ti raspiruje plamen vjere. Ja, na primjer, kada sam čitao životopis Ivana Boska, onu knjigu Ukrali ste mi srce. Pa ti dok to čitaš, srce ti tra. Kako je život jednog čovjeka nabijen Bogom. Na svakoj stranici se pršti o prisutnosti Božje u njegovom životu. Odmah dobiješ želju da moliš, odmah dobiješ želju da se Gospi utječeš, pomoćnici, da moliš krunicu, da se klanjaš. Kao odeš na internet, tamo gledaš vijesti, gluposti, ne znam ni ja što, šta ti bude? Pa da ogovaraš, da uđeš u strah. Ali kad se hraniš Božjom hranom, nadahnutom hranom, to raspiruje u nama vjeru. Raspiruje. Zato je važno na ispravan način slušati, čitati Božju riječ. Druga stvar kako vjera raste. Pa kroz molitvu. Kroz molitvu. Nemojte da nam prođe dan, da ispališ jednu strelovitu. Don Bosko je volio te strelovite molitve. Isuse, umnoži moju vjeru. Daj mi živu vjeru, vjeru Božju, apostolsku vjeru, vjeru svetaca. Umnoži moju vjeru, evo, to je dovoljno. Svaki dan. Ne treba puno. Strelovita molitva. Kad mi molimo, što imamo? Imamo iskustvo Božje intervencije u ljudskom životu. Imaš iskustvo da Bog djeluje po molitvi. Čovjek koji ne moli, kako će osjetiti, iskusiti snagu, blizinu, prisutnost Božju? Pa neće. Ali ako počneš moliti, ako se malo spustimo na koljena, pa budemo više od onoga večernjog očenaša, Zdravo Marije i na slava Otcu zaspeš. Ako se to produži na jednu krunicu dnevno, pa ako je to po sata klanjanja ili sat jedno, pa ako je to još jedna misa preko tjedna, onda ćete početi vidjeti kako Bog djeluje po molitvi. Iskustva Božje blizine, nježnosti, čovjek prima po molitvi, tako raste vjera. Treći način, možda je najteži, raste preko kušnji. Ko želi imati veliku vjeru, kušan mora biti. Bez kušnja neće ići. Zanimljivo ovo današnje evanđelje. Isus nalazi se na barkici s učenicima na moru. Prije toga oni gledaju kako on isvjeruje đavle, kako on ozdravlja bolesne, kako on uskrisuje mrtve, kako on dijeli 2 ribice i par onih kruhova na 4-5 tisuća ljudi. Oni gledaju čudesa. I gledajte sad što kaže Sveto pismo. Na jednom pojavi se oluja. Sve ti ide u životu dobro. I djeca su zdrava, Bogu hvala. I posao ide dobro, Bogu hvala. I zdravlje imaš, Bogu hvala. Na jednom dođe oluja. Znate, prije 10 godina krenuo sam studirati teologiju. 3 godine Bog daje takvu utjehu osjetilnu, takvi slador u srce. 3 godine Božje ljubavi. I ja sam onda govorio, pa kako ću živjeti bez Isusa po svom prijatelju? Pa aludirajući na to što osjećam u srcu. Ali tako se ne raste u vjeri.
Tako se ne raste u vjeri. Dan uoči dolaska u Zagreb na teologiju, Bog dopusti kušnju. Sve se povuklo. Godinu dana mraka. Bombardirala me pitanja. Pa kako Bog postoji? Pa kako si ti o vječnosti? Pa kako nemaš početka? Pa kako nemaš kraja? Godinu dana tjeskobe, muke, mraka, kušnje. Da mi je moja duhovna majka rekla, sinko moj, ti moraš pokoriti svoj razum Duhu Božijem. Ne trudi se dokučiti nedokučivoga. I onda sam ja izabrao da ću moliti svaki dan 145. psalam. Svaki ću dan tebe, Gospodine, slaviti. Ime ću tvoje blagosiljati uvijek i do vijeka. Velik je Gospodin, nedokučiva je veličina njegova. Naraštaj ukazuje djela tvoja, silu tvoju navješta. Govore o blistavoj sjavi tvog veličanstva, čudesa tvoja objavljuju. Velik je Gospodin, nedokučiva je veličina njegova. Bože, molim te, rasvijetli mi razum s vjerom. Nakon godinu dana, kako je došla ta kušnja, tako se i raspršila. Smilovao se Bog, pokorio razum svom duhu. Zato kaže Sveto pismo, sjetite se kako su naši oci kušani častili zaista Boga. Kako je otac naš Abraham prokušan mnogim nevoljama postao prijatelj Božji. Tako Izak, Jakov, Mojsije. Svi miljenici Božji vjerni prođoše kroz mnoge nevolje. Evo, to je istina naše vjere. Ako želimo vjerovati svim srcem, kušani moramo biti. Tu su braća Salesijanci, dok sam spremao ovu propovijed, pitao sam se je li itko od njih napravio nagovor na temu kušnje Ivana Boska. To bi isto bilo zanimljivo vidjeti. Koliko je imao kušnji, kroz koliko je prošao kušnja. Uvjeren sam da jesu imali to. Nije to sve bilo bajno, krasno. I tekako je tu bilo borbi, trpljenja i svega. Evo, ja se nadam da je pomoglo da vidimo što nam krade vjeru i da vidimo što nam vjeru umnaža. Neka nam zagovor Ivana Boska na današnji dan, ja ovu svetu misu slavim za sve vas i tražio sam njegov zagovor prije mise da moli da dobijemo ovdje svi dar žive vjere, vjere Božije, što kaže Isus. I da se za nas može reći da živimo kao da vidimo nevidljivoga. Sveti Ivane Bosko. Amen.